Dobar dan, dragi gledatelji, s nama je jedan jedini jesenički kupač Ante Žilić. Nalazimo se iz Polipe Male na Oriju u Jesenicama. Anti ništa ne predstavlja, ni bura, kiša, mraz, snijeg, ni led. On dolazi svakodnevno okupati se iza svoga obita. Nego recite vi nama, Ante, zašto se vi kupate po ovome ledu, zašto ovo vama ništa ne predstavlja? Ja se najviše kupam po ovome ledu, što volim kupanje u hladnome moru, što me to čini sretnijim i zdravijim. A slušnjaci, analitičari kažu ko se može kupati u hladnome moru, a to je najveće zdravlje što postoji. Ali opet naglašavam ko se može, jer 95% ljudi za vrstvo bi zafirila upala pluća. Ali meni ne smeta ništa, on je vrhunski super, ja se prva liga očešam, jet set, elita, top, top, vrh, vrhova. Jej, Ante van ima 15 godina, nije nikad bio prilađen. 15 godina se već kupa, jedan jedini jesenički zimski kupač. Kiša, bura, mraz, snijeg, ja sam uvijek ovdje, uvijek, svaki dan. Ispod Špira, ispod Lipe Male, svaki dan stojim, uru vrimena u moru, svaki dan uru vrimena u moru. Je, danas je 15. veljače 2021. Vanka je ugodni 6 stupnjeva, more je oko 10-9 stupnjeva po našoj procjeni. Znaćemo za sve prijatelje, za sve fanove, napravi jedan skok ulazak u more. Znači, ovdje smo svaki dan, svaki dan. Evo vidite kako je živjeti u sunčanoj, lijepoj Dalmaciji. Pozdrav iz Dalmacije, sa Orija.